Pod vedrim nebom narod se slio sa svih strana da svjedoči obračunu između faraonovih najvještijih čarobnjaka i Musaa, čovjeka kojeg su mnogi još pamtili kao princa, ali koji je sada govorio u ime Allaha. Nastavak priče o Musa alejhi selam. Čarobnjaci baciše svoje štapove. Na vrelom tlu počeše se migoljiti zmije od iluzije. Svjetlost se lomila po njihovim tijelima, a narod kriknu u strahu i oduševljenja. Musa, alejhi selam, osjeti kako mu srce zadrhti. Iluzija je bila snažna, narod uzvikuje, a faraon se smije. U tom trenutku Allahov glas dopre do njegovog srca. Ne boj se, Musa, ti ćeš pobijediti. Musa alejhi selam čvrsto stegnu svoj štap i baci ga. Pred očima svih štap se pretvori u ogromnu, živu zmiju koja se pokrenu među lažnim zmijama. Zmija Musa poče gutati sve lažne zmije jednu po jednu. Faraon i njegovi čarobnjaci zanijemiše. Ljudi su gledali šokirani. Ono što su smatrali čarolijom sada je bilo pravo čudo. Kada se sve završilo, Musa alejhi selam podiže svoj štap, ponovo običan komad drveta. Tišina pade nad skup, a tada čarobnjaci padoše ničice. Vjerujemo u gospodara svjetova, gospodara Musaa i Haruna. Uzviknuše čarobnjaci, suze im blistale na suncu. Faraon se uspravi, lice mu pocrveni od bijesa. Vjerujete u njega prije nego što vam ja dozvolim. On je vaš vođa koji vas je naučio magiji. Ja ću vam odsjeći ruke i noge ukrštajući ih, vikao je faraon. Ali čarobnjaci rekoše, ne bojimo se, kod gospodara našeg ćemo se vratiti. Bijesan, faraon naredi smaknuće onih koji su vjerovali. Njegov ponos bio je ranjen, a srce zatvoreno za istinu. Ali vijest o čudu se već proširila. Ljudi su šaptali, Musa govori istinu. I faraon je znao. Tog dana njegova moć je počela da puca. Musa alejhi selam reče svome narodu: tražite pomoć od Allaha i budite strpljivi. Zemlja pripada njemu i on je daje kome on hoće. Pod sunčevim sjajem Musa se udaljavao od dvorca, noseći sa sobom pobjedu koja nije bila samo nad faraonom, već nad strahom, laži i sumnjom. Nastavak koji slijedi je najzanimljiviji. Pratite stranicu za sljedeći dio.